No moj zazive odgovarat ćemo, Isuse, hvala ti za ovaj dan. Za sve dane moga života. Za moje začeće. Za moj boravak u utrobi mame. Za moje rođenje. Za moje djetinjstvo. Za moju mladost. Za moj razvoj. Za moj napredak. Za sve milosti. Za moje krštenje. Za svijetu pričest. Za sve svete pričestje. Za svaku svetu misu. Za svetu krizmu. Za obilje Duha Svetoga. Za moje srce. Za obraćenje moga srca. Za prosvjetljenje moga srca. Za radost u mome srcu. Za dobrotu i nježnost u mome srcu. Za dar čistoće. Za dar blagosti. Za dar nježnosti. Za dar zahvaljivanja. Za dar velikodušnosti. Za dar dobrote. Za dar mudrosti. Za dar svetosti. Za dar molitve. Za otvoreno srce. Za preobraženo srce. Da budemo raste radosti mira. Da bude mjesto Gospodine tvoga boravka. Da srcem sudjelujemo u svakoj svetoj misli. Da srcem pristupam ljudima. Da me opareš od sva svojom krvlju, Gospodine. Za majku Marija. Za njezin zagovor. Za njezino posredništvo. Za sve svece. Za sve svete Franjevačkog reda. Za svetog Franju Sališkoga. Za naše anđele čuvare. Za duše u čistilištu. Za moju obitelj. Za moje radno mjesto. Za ljude koji susrećem. Za moje dobročinitelje. Za sve one koji mi život zagorčavaju. Za dar ljubavi. Za dar praštanja. Za dar velikodušnosti. Za dar čudesa u mome srcu. Za dar čudesa u mome životu. Za sve ljude na životnom putu. Da budemo jedno srce, jedna duša. Za mir u svijetu. Za obraćenje grešnika. Na nakonu naše majke Marije. Zdravo Marija, milosti puna, Gospodin s tobom. Blagoslovljena ti među ženama. I blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, Majko Božija, moli za nas grešnike. Sada i na čas. Kraljice mira, posljedice milosti, Majko ljubavi. Izvolite sjesti. Ja nemam sat kod sebe, ne da mi kupite sat, ne mislim to. Nego, recite mi kad je ponoć da završim. Blago vama da ste tu. Zbog Isusa. Zbog njegove prisutnosti. Zbog milosti koje Bog želi dati večeras. Dvije stvari preporučam. Molite da izmolite dvije stvari. Molite. Znači, vaše molite, osobne molite, liturgijske molitve. Molite da izmolite dvije stvari. Dok ne umrete. Dok vas Gospodin ne pozove. Dvije stvari. Jedna je. Molite da za... Nemoj tako sjediti. Hvala ti. Od srca hvala. Sad sam opomenuo i druge, blago tebi, joj, nek si to napravio sada i ove druge. Sve sam blagio. Aleluja. Molim vas, prvo, molite za dar savršenog kajanja. Savršenog pokajanja. Znači, postoji savršeno i nesavršeno. Nema savršenog kajanja bez Duha Svetoga. Znači, Duh Sveti daje savršeno kajanje. Znači, ja mogu ići na ispovijed, ja se ispovijedam, ja sam kajan. Ja to izgovaram ustima. Ja to izgovaram ustima, ali nije srce raskajano. I onda ponovo padam u grijehe. Znate zašto? Zato što ne sam svjestan koliko grijeh vrijeđa Isusa
I koliko grijeh, koliko grijeh oplijevi mene. I koliko moj grijeh djeluje na zajednicu u kojoj ja živim. Znači, grijeh djeluje na mene, vrijeđa Isusa, i zbog toga što je grijeh ušao u moj život, on se kroz mene širi. On kroz mene djeluje. I on djeluje na ljude. Ja kad sam u grijehu, onda sam ljuda, ugata, baka, nezadovolja, tužna. Zumije, i onda to širi u sve. Hvala. Ima zvanja. Biće frata. Molite za njega. Da. Eto, to mi se... Šta je danas? Srijeda? To mi se prekuće dogodilo. Dođe mi momak, sad sam imao duhom lovnom, zapašić mu po nebelje, i on dođe posle svijeti mise, hoće razgovor, kaže meni tamo, župnik, kaže, ovaj, hoće ministranti da s tobom razgovaraju. Ja kažem, ajde, tako hoće ministranti, neki su me tamo ljudi zadržavali, ali dobro, doći ću ja. I sad, oni su neumorno čekali sa Kristi, to sam rijetko doživio. Znači, dođu djeca, mladi, osmi razred, djeca osmi razred, sedmi, osmi, prvi, srednji, i sad oni mene čakaju tamo, ja pitam, šta je, što hoćete, što me čekate? A oni meni kažu, sad imamo ispite sad, teško nam je. Pa molim te, položi ruke na nas, da nam Duh Sveti pomogne. I ja ih gledam. Oni čista srca, ma oni su se povaljali. Oni su se povaljali iz nekoga svetog, ja sam mislio, Isuse, daj da polože sve ove ispite i da postanu fratri. Znate zašto to govorim? Zato što mi je došao jedan momak i kaže, Frante, ja hoću da se oženim, hoću da se oženim, moli sam da se oženim, i on se oženio. Sretan ja, sretan on. Dođe čovjek nakon kratkog vremena, kaže, ja sam htio da se oženim, a sad ne mogu sa ženom. Htio da se oženim, a sad ne mogu sa ženom. Pa šta odmah nisi išli u Frante? Samo usput. Vi slušajte što trebate čuti. Imajte ono što ne treba. Ja sam usput. I nakon toga dolazi momak, druga razred, srednje škole, sa tamo, pred dva dana. I on dođe, ja bih htio malo s vama reci, sad ja malo žurim, ali opet ima vremena. I on meni govori, znate, molite za mene, ja želim biti svećenik. Ja želim biti frata. I sad ti kažem, ja sam išao kod našeg župnika, meni je župnik rekao, ne, nemoj ti biti palatinac, nemoj ti, nego ti budi ono što Isus hoće. I ja idem na razgovor kod ovih salezijanaca. Idem kod njih na razgovor, ali ja bih htio biti fratar, kaže on. Ja kažem, a budi salezijanac, sveti Ivan ti je dobar, on voli Gospo, voli Eukaristije, voli puno toga. Pa kaže, meni je drago kod njih, ali mene privlači kapu. Ja njega pitam, što bi ti, zašto bi ti htio biti fratar? Pa kaže, ja gledam, ti propovijedaš i molim za ljude, oni svi primaju Duha Svetoga, i ja bi tako htio. Prije dva dana. Evo, usput govorim. Da, molim vas. Prvo što molite, savršeno pokajanje. Imate savršeno pokajanje svetoga dizme, onoga razbojnika. Zadnji čas, zadnja sekunda, zadnji vlak, zadnji vagon. On je uskočio, pokajao se i spašen. Šta mu Isus rekao? Danas ćeš sa mnom biti u raju. Imate ljude koji kažu, ja sam griješio, ja sam griješila, ja ne znam je li mi Isus oprostio. Ja ne znam hoću li se spasiti. Nećeš ako ne daš samo što dokaja. Savršeno pokajanje. Što je to? Boga sam vrijeđao. Boga sam uvrijedio. Njegov volju nisam vršio. Otvorio sam se zlo, dopustio sam da uđe u moj život i on sam bio medij tame i grijeha. I zato kaže Sveto pismo, Biblija govori, vlado čovjek u kojemu su grijesi oprošte. Nemaš PDV-a, nemaš dugova, nemaš... Sve ti oprošte. Ja sam ove dane bio u pećini. U pećini Svete Marije Magdalene.
30 godina ona je boravila u toj pećini nakon Isusovog zašašća na nebo. I ona je tamo činila, znate šta je činila? Ona je tamo činila pokoru, zadovoljštinu za sve grijehe koje je činila. Za urode koje je činila Isus, koje je Bogu uvrilo vajetnog. Što ono što je negativno učinila, opačena je grijeh. Ona je toliko Boga ljubila, samo milost doći u tu pećinu. Znate, ta pećina miriši na Duha Svetoga. Miriši na pokoru i na suze i na one molite koje su tamo ispoljene. Marija Magdalena, savršeno pokajanje. Ponavljam, izmolite, kad molite gospodina, molite gospodina, onda molite. Daj mi dar savršeno kajanje. Savršeno kajanje. Znate zašto je to važno? I najmanji grijeh koji mi učinimo, mi mislimo da je on mali. Mali grijeh, što on čini? On srbe ljudsko srce i onda mi ne plačemo. U starom križnom putu kaže, a gdje su tvoje suze? Da oplaćeš grijehe svoje. Razumijete? Žao mi je. Kajem se. Kajem se. To vas molim. Savršeno kajem. Savršeno kajem. Drugo. Molite za milost. Prije nego što izdahnete, odete se ovog svijeta, da vam svi grijesi budu oprošteni. Da sve grijehe dobro ispovjedite. Da sve grijehe iskreno, da spoznate i da ih iznesete pred Gospodom. Ove dane sam ispovijedao, u dvije župe sam bio na duhovnoj obnovi i moram reći da sam doživio takve milosti za vrijeme ispovijedi. Kad čovjek dođe, otvorena srca, raskajana srca i kada prizna svoje grijehe, ne znam kako bili teški, ne znam kako bili veliki, ne znam kako bili strašni. Još je veća Božja ljubav, još je veća Božje milosrđe, još je veća Božja dobrota kad se ti kaješ i kad to priznaješ. Kako ljudi odmah primaju Duha Svetoga? Odmah primaju dar Duha Svetoga. Pročitat ću jedan psalm. Ja ga neki dan uzeo. Meni je to došlo da otvore danas u ovom. 51. Probajte slušati srce. Smiluj mi se Bože, po milosrđu svome, po velikom smilovanju, izbriši moje bezakonje. Operi me svega od moje krivice, od grijeha me moga očisti. Bezakonje svoje priznaje, grijehe moje svada predavno. Tebi, samom tebi ja sam zgriješio, učinio što je zlo pred tobom. Evo, grešao sam već rođen, u grijehu me zače majka moja. Evo, ti ljubiš srce iskreno, u dubini duše učiš me mudrosti. Poškropi me izopom da se očistim, operu me, bit ću bijeli od snijega. Objavi mi radost i veselje, nek se obraduju kosti sa prvene. Odvrati lice od grijeha moji i ispriši svu moju krivicu. Čisto srce stvori mi Bože, duh postoja obnovi u meni. Ne odbaci me od lica svojega i svog svetog duha ne usmi od mene. Vrati me radost svoga spasenja, učvrsti me duhom spremnim. Žrtva Bogu, duh je raskajan, srce raskajano i ponizno. Bože, nećeš prezreti. Ja sam možda imao 18 godina. Otišao sam na prvu duhovnu obnovu. I svećenik je govorio o učinku grijeha, o posljedicama grijeha, o bolesti grijeha, opasnosti grijeha, kako grijeh paralizira ljudsko srce, kako mi ne možemo do Božje milosti, ne možemo do Božjeg svjetla, ne možemo do ozdravljenja dok u srcu nosimo bilo koji grijeh da ga nismo ispovjedili. I on je tumačio grijehu, govorio grijeho, ja to neću nikad zaboraviti. Prva moja duhovna obnova. Ona je najveće imala učinak u mom srcu, u mom životu, zato što me ona ohrabrila, prosvjetlila i dovela me na takvo
govorim. Ja sam tada išao na Sveto ispovijed, ja sam znao, nema stid, ne stida, ni srama, ni obzira. Nego se radujem što Isus čeka, što Isus je, on je umro radi grijeha, ali krv prodaje na naše, svoj krv radi naših grijeha. Isus jedva čeka da mi oprosti grijehe, ali ne može. Ako ih ja držim, ako ih ja zadržavam, ako ih ja ne iznesem, ako ja ne priznam, ako se ne otvorim, ja sam jedva čekao da sve izvadim. Ja se tražim ovo što ne. Ja se dobro sjećam, sve sam ispovijedao, već sam bio nosala bratu, brat je bio jedan, neću nikad zaboraviti. Ja sam to ispovijedao i on je prosto jedan iz Svedovice, zagrli je ove. Ali ja ću reći ovo, ja znam da sam ja tada izgubio 100 kila. Da sam ja tada lagan bio, sretan, imao sam potrebu zagrliti ljude. Drugi primjer. Ja volim hodočašće iz jedne župe gdje sam nekad bio. Međutim, hodočasnicima bio jedan momak koji studira u Osijeku. Nije bio iz Osijeka, ali studira u Osijeku. I on je ušao u taj grešan život. Život alkohola, život razdatnosti, život grijeha. Išli smo u Međugorje, govorili smo o Gospodnim porukama, govorili smo o Bogu i tako dalje. I on kaže, išao je na svijetu, ispovijed i molio dvije stvari. On kaže, molio je za svećenika koji će ga ispovjediti, da ga može razumjeti. Da ga može razumjeti. I drugo, molio je Gospu njezino bezgrešno srce, da mu Gospa pomogne da se otvori i da sve grijehe preda. Kaže, uvijek nešto zaboravim, uvijek nešto me ispovjedim, uvijek nešto površno. Molio sam da sve kaže i on kaže ovo, kad sam ušao unutra, čim sam ja ušao ispred ulicu, mene svećenik kao da je mene čekao. Kao, ja sam to vidio na njemu, kao da je mene čekao. Ja sam došao kad sam ja krenuo i spovedio se. On me odriješio da vam izaći, što je zadivljeno. A on kaže, kad sam ja izašao iz Svedovice, ja sam htio grliti sve ljude tamo po Međugorju, leće da sam glupao, pa nisam kaže. Psalm koji sam pročitao. Ovdje čovjek pokajnik ispovijeda grijeh. Ispovijeda grijeh. On ispovijeda ne samo grijehe, nego znate šta još ispovijeda? On ispovijeda da je Bog kakav? Milosrdan. Još jedno, milosrdan. On ispovijeda Božje milosrđe. Kaže, Bog uživa u pomilovanju. Uživa u praštanju. Pogledajte. Bog je milosrđe osobito, najviše prema grešniku. Zašto? Jer je bolesnik. Jer je bolestan. Ti si bolestan, pukavno si bolestan. Bog te ljubi. Bog te ljubi, on liječi tvoju bolest, tvoj grijeh. Samo ga priznaj, samo ga ispovijedi. Samo ga predaj. Samo ga daj. Molim vas, vrhunska je molitva. Prvo, on ovdje moli za novo srce, za novo srce, za novo srce. Srce koje će biti čisto i koje će biti Bogu odano, s Bogom sjedinjeno. Bog se ne može s nama sjediniti, znate zašto? Zato što Bog čisti svet. On je čisten i svet, a ne može s nama ako se ogrije. Onaj koji je u milosti, on je pun mira i pun radosti. Onaj koji je u milosti, on je pun mira i pun radosti. S takvom dušom je lijepo živjeti. S takvom osobom je nego na zemlji. Pun mira i pun radosti, jer Bog svijet je u njemu. A čovjek koji nije u grijehu, čovjek koji je u grijehu, koji u grijehu nisu oprošteni, s takvom osobom je teško živjeti. Još nešto, najljepša je osoba čista osoba. Najljepša, čista. Zato nije nijedna žena lijepa, nijedan muškarac nije lijep kao Gospa. Ona je najljepša, ona je bezgrešna. Bezgrešna. Bog hoće da budemo, ona se stvorio na svoju sliku. I zato vas molim, uvijek sveta ispovijed nas proljepšava, pročišćuje, posvećuje, prosvjetljuje, čudo čini milosti, čudo milosti. Molim vas, koje je Božje djelo? Slušajte ovo, molim vas. Božje djelo je da ukloni našu bijedu, da podigne bijednika. Znači, ja sam bijedan kad sam grešan. A Bog uzima našu bijedu, On hoće da nas podigne. Pogledajte. Ovdje se, rekli smo malo prije, čovjek ispovjeda grijehe i
milosrđe. Postoje dva Božja milosrđa. Koja su to dva? Postoji malo Božje milosrđe i postoji veliko Božje milosrđe. Koje je malo? Malo Božje milosrđe kada ljude Bog podiže iz tjelesnih nevolja. Tjelesne nevolje. Fizičke bolesti. Tjelesne nevolje. Kad te Bog iz tih nevolja podigne, mi kažemo to je malo Božje milosrđe. Postoji veliko Božje milosrđe. Veliko Božje milosrđe kada Bog oprašta naše grijehe svojom svetom milošću. Razumijete? Ogromno milosrđe Božje. Zato je Međugorje, ispovedaonica svijeta. Ako se niste upisali, upišite se brzo za Međugorje, onda će, ako ne možete s nama, onda krenite za nama biciklom. Idite u to svetište Božjega milosrđa. Kaže mi neki dan čovjek, pa ja ne znam hoću lići, kaže, nisam pozvan. Nisam, kaže, pozvan. Šta nisi pozvan? Nisi se odazvao i ne čuješ. Vidite, kako si pozvan? No dobro. Molim vas. Ja sad neću i nema vremena da tumačim nekoliko svetaca da vam čitam milosrđe koje su oni doživjeli, ogromno milosrđe, silno milosrđe, veliko milosrđe. Jedno od velikih Božjih milosrđa bilo je svetoga Petra, pape. On je zatajio Gospodina. On je zatajio, odrekao se njega, pobjegao, ostavio svoje učitelje. On je rekao njemu, ako ti sve ostale, ja neću. Izašao vani. Šta se dogodilo? Kada Isus uskrsnuo, kada je naložio vatru, pripremio tamo doručak, pozove Petra i onda ga pita da liječi njegovo srce, od rane grijeha. Zato je. Pa ga pita, Petre, voliš li? Pa kaže, volim. Opet, Petre, ljubiš? Voliš li? Da, volim. Treći puta. Isus ga podsjeća na ono što je bilo, no zato je. Ljubiš li više nego drugi? Što on kaže? Ti sve znaš, tebi sve znam. Tako dalje. Gospodin iscijelio ranu njegovu. Ranu grijeha, ranu njegove zataje. On doživljava Božje milosrđe, izlije Božje milosrđe, izlije Božje ljubavi. Petar, silno milosrđe. Zato znamo kako je završio. Toliko je ljubav doživio, život je dao za Gospodin. Pio svoje prvo za njega. No dobro. Molim vas, silno milosrđe, malo prije sam rekao, svetitizma. Znači, sveti Dizma, kada je umirao, zadnja njegova rečenica, Duh Sveti ga dotaknuo, sjeti me sve kad dođeš u svoje kraljevstvo, danas ćeš biti sa mnom u raju. Danas. Znači, prvi čovjek da ušao ne boli svetac, nego razvojnik. Šta Gospodin želi? Da se svi ljudi spasu. To neko je Božje milosrđe. I spominjem sada, ne mogu da je ne spomenem, ponovo, meni je tako draga Marija Magdalena, znate zbog čega? Ne radi načina života kako ona živjela, to svi znamo. Nego zato što je ona je prva, susrela Isusa, prva doživjela Isusa, iskusila njegovu milost i ona je apostol. Ona trči apostolima da kaže, živi u srcu, ja sam ga susrela. Znamo što je doživjela, neuspjeh, neprihvaćanje i nevjeru. Ali još nešto, nikada niko nije ljubio Isusa kao što ga ljubila Marija Magdalena. Pod križem ostao, do kraja ostao, silno milosrđe. Tamo gdje je bio grijeh, još je veće izubilo ono Božje milosrđe i Božja dobrota. Zato rekao, evo, molim vas, jedno od Božjih milosrđa sljedeće, osim Petra, osim Marije Magdalene, osim razvodnika na križu, sjetilo se čovjeka koji je progonio Isus, koji je progonio učenike, sveti Pavao. Pavao je znao što je činio i onda Pavao će doživjeti u Damasku susret s Isusom. Saule, zašto me progoniš? Ko si ti? Ja sam Isus koji ga progoniš. Što mi je činiti? Tako dalje. On je doživio silno milosrđe, oproštenje. Zato Pavao, nakon toga susreta s Isusom, potpuno se život promijenio. Jedan od najrevnijih, najdubljih, najuspješnijih evangelizatora, apostola, koji je prošao poganskim svijetom da im donese radost. Radost spasenja. Molim vas, dvije rečenice o grijehu.
krivnja grijeha. Kad sam u grijehu, šta se događa? Mi toga nismo svjesni. Jesmo tamo. Šta se događa kad sam u grijehu? Prvo, grijeh koji je u mome srcu, on priječi, spriječava da moja molitva dođe do Boga. Moja molitva ne može, molitva treba ići iz čistoga srca. Zašto molitva moja nije uslišana? Zato što u srcu imam neki grijeh. Zato što u srcu imam neku zapreku. Moja molitva ne može pred Božje lice. Grijeh paralizira. Drugo, grijeh spriječava da Božja ljubav, da Duh Sveti, da Božja milost razlije se u nama. Ne možemo je primiti jer je grijeh u nama. Kad se mi ispovjedimo, još nešto, nije važno gdje se ispovjedate, ponavljam, koji svećenik, ponavljam, nije važno. Nije važno. Bilo koji svećenik, kada ispovjeda, vidite Isusa i Isus preko toga svećenika uzima vaše grijehe, oslobađa vas od tereta grijeha i porukama svećenika bivate oprošteni, bivate oslobođeni i primate ovo. Primate silu Duha Svetoga, silu Božje milosti, dar Božjeg pomazanja. Evo činim sve novo. Primate Duha ljubavi. Zato kaže, ljubav je Božja razdelena. Zato ljudi kažu, nakon dobre ispovjedi, o, kako sam sretan, kako sam lagan. Primate Duha Svetoga. Zato je ovo važno. I kad idete na ispovjed, nemojte se usredotočiti ni na svećenika, ni na grijehe. Ponavljam. Nemojte se usredotočiti na grijehe. Ne na grijehe. Grijehe zapamtite. Ako treba zapišite. Ali se usredotočite u sveto ispovjede na Isusa. Zašto na Isusa? Zato što je sveta ispovjed susret sa Isusom. Isus se zove Janje Božje koje oduzima grijehe svijeta. Isus me čeka, Isusu dolazi. On kaže, dođite opterećeni, odmorit ću vas. Zato je važno da doživite Isusa. I ovo je plan, da svećenik koji je u Isusovo ime, preko njega svećeni Isus oprašta, i onaj koji se došao ispovjediti jedan i drugi slavi Isus. Slavi Boga, slavi Bože milosrđe. Znate, da se rekao, nije važno, kod kojega se svećenika ispovjedate, ali ja bi se htio ispovjediti kod Padra. Pa kod Padra pija možda i, ne znam baš, možda i pija. Ali bi svaka prišla svijeta u Leopoldu Bogdan Mandića. Padre ti je oprosti, mizerere. Razumijete? Svijeti Leopold Bogdan Mandić, ta nježnost, ta dobrota, ta blagost. Znate, kad su se ljudi spomenuli kod njega se istresli, dali svoje terete, on njima govori hvala. Oni kažu, šta hvala? A on sretan što su oni došli, jer su spašeni. Jer su isjeljeni. Jer su ozdravljeni. On je bio sretan što je Bog njega upotrebio da preko njega. Padre Pili znao reći, prija. Onda je postio, molio, pa se ljudi vratili, drugi, ha, da se dobro je polizno ispovijede. No dobro, Padre Pija, no dobro. Iako sam običao da će vas voditi Padre Pija. Ali kad ja idem, vi nećete, ali ne znam, da će Bog. Molim vas, da. Rekao sam, drugo, krati nam Božje milosrđe i ono ne može doći do nas bez dobre ispovijede. Bez dobro. Molim vas dvije stvari prije ispovijede. Molite svjetlo Duha Svetoga. Znate zašto? Bez Duha Svetoga ne vidim svoje grijehe. Ja kad nemam Duha Svetoga, kad izgubim milost Duha Svetoga, onda ja vidim samo tuđe grijehe. Osuđujem druge, kritiziram druge, loše govorim o drugima. Kad sam u milosti Duha Svetoga, onda ja vidim svoje grijehe. I drugo, molite bezgrešno srce Marina da se dobro ispovjedite. Ona se zove posljednica milosti. Majko, pomozi mi da se dobro ispovjedim. Da. Duh Sveti nam pomaže. Prvo, da upoznamo našu krivnju. Da upoznamo našu krivicu. Nemojte nikad doći u ispovjed pa reći, joj, da ja imam boljeg muža. Jedna me žena rekla, pa jedna. Ona kaže, ja da nemam muža, bila bi majka Terezija. Zato vi koji nemate muža, majka Terezija.
Ko se reče, ona navela grijeh. I nemojte reći, drugi su to. Nego ti iskreno, raskajano, ponizno priznaj svoju krivicu. To je moj grijeh. To je moja slabost. Da. Drugo, molite za dar oprokivanja grijeha. Oprokivanja grijeha. Ponavljam. Molite za dar. Što su suze naše? One pokazuju da je meni iskreno žao. Ja sam Isusa uvijedio. Kako će to doći? To će doći jako teško, ponavljam. Suze, pokajnice će doći teško ako nemam pred očima raspetoga Isusa. Ako imam raspetoga Isusa, njegovu patnju, njegovo trpljenje, njegovu muku, njegovu cijenu, ono što je on učinio, ono da što je učinio. Zato kaže Gospa, draga djeca, često molite pred raspelom, često molite pred križem. Često morate pred križem. Rekao sam, oplakivati svoje grijehe i još nešto, iz dana u dan. Jednom, kako idete na svijetu ispovjed, molite da Gospodin vam pomogne svoju milošću, da vam pomogne snagom svoga svjetoga duha, da usavršuje vašu skrušenost. Vašu skrušenost. Skrušeno srce. Ponizno srce, raskajeno srce, iskreno srce, otvoreno srce. I Bog izlijeva svoju svetu milost. Zadnja rečenica, pročitat ću ju. Žrtva Bogu, duh je raskajan. Srce raskajano, ponizno. Bože, nećeš prestati. Slijedi sada molitva ovdje. Pred Gospodina, ako neko osjeti potrebu za ispovijed, pater još ispovijeda, iskoristite milosti trenutak. Kad završimo zajedničku molitvu, onda ću moliti pojedinačno. Za one koji žele. Prvo ću moliti da se odubrimo grijehu. Neko kaže, nemam snage da se odobrem alkoholu, nemam snage da se odobrem ogovaranju, nemam snage da se odobrem bludu, nemam snage da se odobrem nekomu, da, razumijete? Isus kaže, primit ćete snagu. Zato želim moliti, Isuse, daj mi snagu. Daj mi snage da me Duh Sveti jača, da živim u milosti. Da spoznam svoj grijeh, da se odobrem grijeha. Da primim milost pomazanja Duha Svetoga. Jedno vam preporučam. Molite za poniznost, za skrušenost i za otvorenost. Ako neko hoće, dok ja budem molio ovdje, može kleknuti, ako hoće, ko hoće, ko ne, može sjesti. Ali se usredotoči na Isusa. Na Isusa i njegovu blagoslovenu majku, Mariju, posrednicu milosti. Ja se kanjem Bože, sva grijeha moga, moje srce gorko cvili, jer umrijeti tebe moga, moje srce gorko. Hvala što si poslao Isusa.
da uzme upačine svijeta, da ostavi od istočnog i osobnog grijeha tvoj narod. Zahvaljujem ti, Oče, što si poslao svoga sina kao znak spasenja, znak milosrđa i znak tvoje dobrote. Gospodine, svi smo griješili. Svi smo padali u ropstvo grijeha. Od djetinjstva, najranijega. Kako smo rasli, tako su rasli naši grijesi. Tako je rasla naše bezakonje. Gospodine, mnogi grijesi ostavili su traume u mojoj duši, u našim srcima i u našem životu. Oče, ponizno te molim, u Isusovo ime, za milost, obasjaj nas svjetlom Duha Svetoga, po bezgrešnom srcu Marinu, u Isusovo ime, da spoznamo naše grijehe, naše opačine, onu tamnu, mračnu stranu grijeha. Gospodine, zahvaljujem za svoju ispovijedi do današnjega dana. Zahvaljujem mi za svako priznanje, za svako pokajanje i za sva odrešenja od grijeha. Gospodine, ako u mom srcu ostalo je bilo koji grijeh, neispovjeđen, neokajan, koji još djeluje u meni, koji još uvijek razara moj odnos s tobom, moj odnos s ljudima, čini nesklad u meni, da nisam sretan, da nisam ispunjen, da nisam radostan, da nisam u milosti. Blagoslovljena krv toga sina. Molim te, Gospodine, za milost, da izbrišeš bezakonje, da očistiš moje srce i daj mi milost da spoznam svoje grijehe i daj mi milost da radosno pristupim svetom oltaru, svetome stolu. Gospodine, tome služi po kojem me želiš očistiti u sakramentu ispovije. Klanjam ti se, Isus. Klanjam ti se, Isus. Gospodine, grijeh me isprljao. Duh Sveti je živa voda po kojoj čistiš i pereš. Duh Sveti pere od krivnje. Duh Sveti pere od krivice. Gospodine, donosim ti osjećaj krivnje, grijeha, abortusa, preljuba, mržnje, pohlepe, krađe, psovke, razdora, nepraštanja, ljubomore, zavisti. Gospodine, donosim ti grijehe koje još uvijek me peku, rane mojih grijeha. Gospodine, krivicu koju u svom srcu osjećam, Isuse, neka Duh Sveti sada po tome milosrđa, po tvojim svetim ranama, po ranama tvojih svetih nogu, po ranama tvojih svetih ruku. Neka liječe grijehe mojih ruku, neka liječe grijehe mojih nogu. Posebno neka liječe grijehe moga srca, ranjeno srce tvoje. Prinosim ti, Oče, srce Isusovo. Prinosim ti, Oče, rane Isusove i molim te da me tvoje rane, rane tvoga sina, da me oslobode, da me očiste, da me opero. Klanjam ti se, Isus. Majko, želim se usredotočiti na Isus. Želim se usredotočiti na njegov križ, njegovu muku, njegovu milosrđe i njegovu ljubav. Maranata, smiluj se, Isus. Isuse, ti si rekao blago čistima, ja nisam čist. Moje oči nisu čiste, moje uši nisu čiste, moje misle nisu čiste, moj jezik nije čist, moji putevi nisu čiste, moje srce nije čiste, moje tijelo, Isuse, nije čisto. Ti si rekao, Vlado, čistimo srce. Isuse, želim pristupiti sveto ispovijede, da me Duh Sveti čisti, da me Duh Sveti pere, da me Duh Sveti posveti. Želim pristupiti, Gospodine, tvojome srcu, tvoje blizini, tvoje ljubavi. Smiluj se, Maranata. Opravi me, Isuse. Opravi me, Isuse. Očisti me, Isuse. Molim te, Isuse, za milost savršenog pokajanja. Molim te, Isuse.
Moje srce nema kajanja. Moje srce je tvrdo. Isuse, ja se ispovjedam iz rutine. Ja se ispovjedam iz običaja, iz tradicije. Ja se ispovjedam, Isuse, ne zato što želim prekinuti sa grijehom, nego želim na neki način da ublažim, Isuse, onaj nemir, onaj grijeh, ono zlo koje je ušlo u moje srce. Gospodine, nisam se radikalno opredijelio zakone. Nisam se radikalno odrekao grijeha i tako radno padam u grijehe srdžbe, naglosti, bahatosti, umišljenosti, narcisoidnosti, nezahvalnosti, trudnoće, lijenosti, nemara, površnosti. Smiluj se, Isus. Smiluj se, Isus. Blagoslovna sveta krv koja teče iz svojih svetih rana. Tvoja sveta krv neka me opere i bit ću bijeli od snijega. Krv Isusa odreži me. Krv Isusa očisti me. Krv Isusa posveti me. Krv Isusa iscijeli me. Kralja ti se Isus. Hoće prinositi krv Isusa i prinositi moje obiteljsko stablo. Prinositi moga oca i moju majku. Prinositi moje začeće. Prinositi moje djetinjstvo. Prinositi moj rod. Sve što je bolesno, grešno u mome rodu. Neka tvoja sveta krv opere sve članove moga roda. Neka tvoja sveta krv opere sve naše grijehe. Psovku, rastore, pohlepu, svađu, nemiru, nevjernost. Isuse, pomanjkanje molitve, pomanjkanje svetih sakramenata, smiluj se, Isus. Neka tvoja sveta krv liječi grijehe naše, nasilje. Neka tvoja sveta krv iseljuje naše srce. Smiluj se, Isuse. Neka tvoja sveta krv smekša moje srce koje tvrde kamena. Ti si obećao, Isuse, da ćeš dati novo srce, čisto srce, ponizno srce, mudro srce, blago srce, iskreno srce. Smiluj mi se, Isus. Isuse, moji grijesi su strpani moje srce. Nemam ljubavi za bližnje, nemam ljubav, Isuse, ne radim s ljubavlju, ne dišem s ljubavlju, ne hodam s ljubavlju. Isuse, ne spavam s ljubavlju, ne budim se s ljubavlju, ne živim, Isuse, s ljubavlju. Smiluj se, Isus. U mom srcu fali ljubavi, u mom srcu fali blagosti, u mom srcu fali čistoće, u mom srcu fali iskrenosti. Isuse, ispovijedam svoju dvojičnost, neiskrenost, svoje skrivene potajne grijehe. Ispovijedam, Isuse, svoju laž, ispovijedam svoju pohlepu, svoju razvratnost, svoju neumjerenost, svoju proždrljivost. Ispovijedam, Isuse, svoju neiskrenost, svoje nepraštanje, smiluj se svoje krađe, smiluj se svoju vjernost. I ispovijedam sve svoje grijehe. Smiluj mi se, Isuse. Pravi me. Posrdice Miloš. Dovedi me, Majko, Bože Isus. Da se očistim. Da budem bijeli od snijega. Isuse, daj da se u meni, u mom srcu ostvari tvoje blaženstvo koje si ti izrekao. Blago, čisti me. Srce me. Oni će Boga gledati. Isuse, puno puta te ne vidim zbog tame koja je u meni, zbog grijeha koja je u meni. Moje oči su zamračene, oči moje srce, oči moje duše. Isuse, su zamračene, ne vidim svoje bližnje, ne ljubim tebe u svojim bližnjima, ne prihvaćam svoje bližnje, ne radim svoje posao s ljubavljom. Isuse, smiluj mi se. Smiluj mi se, Isuse. Postao sam ja osjetljiv za svoje grijehe, tako lagano padam u svoje grijehe. Isuse, smiluj mi se, Duše Sveti, prosvijeti me, operi me od moje krivice, očisti me od grijeha. Gospodine, molim te, da ne odem se ovoga svijeta u grijehu, da ne dođem pred tvoje lice u grijehu. Ti si umro za mene da budem oslobođen, ti si umro za mene da budem izliječen, ti si umro za mene da budem spašen. Isuse, daj da pristupam tome vrelo, iskreno srce. Daj da pristupam tome srce, raskajano srce. Daj da pristupam tome milosrđe. Isuse, skrušeno, iskreno, otvoreno, raskajano i ponizno. Hvala ti. Ti ne osuđuješ. Ti si rekao na žene koje su htjeli kamenovati. Ja ti ne osuđujem. Žene, tko te osudi? Ni ja te ne osuđujem. Idi, ne griješi više. Isuse, ja sam se svetogrado ispovjedao. Možda svetogrado počašćivao. Ja sam griješio, ja sam se ispovjedao i ponovo sam se vratio.
značaju iste grijehe. Isuse, ja nisam rekla, radikalno grijehu ne. Isuse, ti si se po mi rekao ne. Tvoja majka Marija znala i grijehu rekla ne. Sveci su grijesima rekli ne. Isuse, molim te, smili se. Isuse, Duši Sveti, dođi. Dođi, Duši Sveti, okrijepi me, ojačaj me, da grijehu mogu reći ne. Duši Sveti, brani me protiv grijeha, protiv nesutaja zloga, protiv iskušenja, upadati, da padam u grijehe. Smiluj mi se. Kirala Manasa, dođi, Duši Sveti, dođi, Duša Sveti, peri grijehe moje glave, peri grijehe mojih misli, pokorenih, perverznih, rastresenih, nečistih, tužnih, svjetelnih. Gospodine, smiluj se, kirama na se, Duša Sveti, opari moju glavu, očisti moje misli, snagom svetoga trpljenja, snagom trave krune, ostavi mi glavu, smiluj se, Isus. Dođi, Duša Sveti, o drugima sam loše mislio, jezikom sam svojim o drugima govorio, srcem sam drugi odbacivao, smiluj mi se, Isus, smiluj mi se, Isus. Isuse, nisam praštala. Isuse, bio sam zavidan, bio sam ljubomoran, bio sam lažljiv, bio sam poklapan, neumjeren, požudan. Smiluj se, Isuse. Maranata, kirove mresa, krv Isusa oslobodi me. Duša Sveti, ti ne možeš djelovati u mene. Ti se ne možeš razviti u moje srce, je nezatvoreno. Dođi, Duša Sveti, otvori mi srce. Dođi, Duša Sveti, mešaj moje srce. Dođi, Duša Sveti, siri moje srce. Dođi, Duša Sveti, oslobodi mi srce u Isusovo ime. Smiluj se, hvala. Isuse, hvala te. Isuse, krivnju svoju donosi. Krivnju svoju donosi. Gospodine, grijeh tako djeluje da, da sam uzet, da nisam radostan, da nisam vesel, da nisam sretan, da nisam velikodušan, da nema u mene optimizma, da u mene nema žala. Smiluj mi se, da sam uvredljiv, Isuse. Da sam tako ose, Isuse, uvredljiv, da prvo se zamjeram, osuđujem, da sam napet, da nisam blag, da nisam, Isuse, provizan. Smiluj mi se, naravno da, operi me od moje krivice. Hvala te. Isuse, Petar te je zatajio, i ja sam te zatajio, a apostoli su te ostavili, i ja sam te puno puta ostavio, udalio se od tebe. Gospodine, pomozi mi da ti se vratim. Isuse, pomozi mi da ti se vratim svim srcem. Vratite se k meni, i ja ću se vratiti k vama. Maranata, kirove malasa, dađete, gospodine, hvala ti, majko Mario, pomozi mi da se vratim Isusu sa grešnog puta, sa nemoralnog puta, pomozi mi da se vratim Bogu cijelim svojim bićem, pomozi mi da se moji članovi obitelji vrate sa puta svijeta, puta grijeha, da se vratimo Bogu i da se vratimo jedni drugima. Isuse, u našoj obitelji nema nježnosti, nema zajedništa, nema radosti. U mojoj obitelji brat ne razgovara s bratom, sestra ne razgovara s sestrom, rođaci ne razgovaraju međusobno. Gospodine, smiluj se, mene natakirale mene sa, dođi Duše ljubavi, dođi Duše sveti, dođi Duše sveti. Isuse, smiluj se, Isuse, hvala ti. Isuse, daj da progledam. Isuse, daj da progledam moj tata, daj da progledam moja mama, daj da progledam moj sin, daj da progledam moja kćer, daj da progledam, Isuse, moja rodbina, moja obitelj. Smiluj se, Isuse. Isuse, smiluj se. Oče, Isuse, ovo ime te moli. Smiluj se, hvala ti. Dođi, Isuse. Donesi radost u moje srce, mir u moje srce, snagu u moje srce. Dođe duše snage, dođe duše jakosti, dođe duše ljubavi, Isuse, psalom da nas moli, poškropi me izopom, da se očistim. Operi me i bit ću bijeli od snijega. Gospodine, moja krsna haljivica je prljala. Isuse, ti si me oslobodio sakramentu krštenja, ja sam primila, krsnu haljubicu i svećenika izgovorio, donesi je neokaljano u vječni život. Molim te, Isuse, da ne propadne, molim te, Isuse, da nas grijeh ne strovali, molim te, Isuse, za dar, neka tvoja sveta krv opere moju krsnu haljubicu, neka tvoja sveta krv opere moje bezakonje, grijehe moje mladosti, moje nezrelosti, zbunjenosti, mojih luta,
pitanja, traženja, Isuse, Sine Davida, neka tvoja sveta krv, Gospodine, isceli sve rane grijeha i oprosti, Isuse, za bori koje sam ti nalio. Oprosti za suze koje su tekle u Getsemanskoj vrto, jer si plakao nad tvrdoćom mojega srca. Kad si plakao nad Jeruzalemom, ja sam Jeruzalem, mi smo Jeruzalem, mi smo članovi crkve tvoga naroda. Ti si plakao nad Jeruzalemom rad propasti, rad nje, što nisu upoznali pohote tvoje milosti. Isuse, ako hoćeš, možeš večeras, možeš sada dotaknuti moje srce, osloboditi moje srce, izliti blagoslov u moje srce, dati mi milost oslobođenja, ozdravljenja, isceljenja, preobraženja. Smiluj se, Isuse. Dođe došao svet, dođe došao ljubavi, dođe došao svet. Isuse, krajim se što sam išao hoć, krajim se što sam se bavio magijom, vraćanjem, spiritizmom, krajim se što sam išao, Isuse, onima koji se bave jogom, numerologijom, akupunkturom, bioenergijom, relikijem, krajim se što sam te tražio na krivom mjestu. Održao sam Satana i svih njegovih dijela, ponovit ću zajedno. Kirije leison, Kriste leison, Kirije leison. Ti se vršao razvoriti djela zloga, djela zloga je grijeh, požuda, prljavština, blud, nečistoća, preljub, perverznost, nečiste slike, filmovi, sve znaš, Isuse, molim te da opereš moju glavu, moje srce, moje tijelo, krvom svoga sina, oče u Isusovo ime, Kirije leison, Kriste leison, Kirije leison, Gospodine, razžari mi srce. Dođe duša sveti, dođe duša žara, dođe duša milosti, dođe duša iseljenja, dođe duša oslobođenja, dođe duša zdravlja, dođe duša snaga, dođe duša molitve. Maranata, Kirove Marsa, dođe duša sveti, dođe duša sveti. Maranata, dođe duša sveti. Gospodine, psalmista da nas moli, objavi mi radost i veselje. Nek se obraduju kosti sa prve me. Isuse, kosti me bole, skrovovi me bole. Tijelo mi je bolesno, radosti mi nemam, Isuse, veselja nemam, u mome srcu nema veselja, u mome srcu nema iskrene radosti, Isuse, mak sam, Isuse, hladan sam, Isuse, brutal sam, Isuse, smiluj mi se, Isuse, isceli moje srce od vrčine, isceli moje srce, Isuse, od tame, oče, Isuse, na ime, Kirije leison, Kriste leison, Kirije leison. Gospodine, molim me, pomaži me. Duša sveti, siđi na mene. Duša sveti, siđi u moju kuću, siđi u moje srce. Duša sveti, siđi na mene, po svetoj ispovjedi, po iskrenoj molitvi. Duša sveti, obnovi me, očisti me, operi me, posveti me, očisti me, mekšaj me, mijenja me, iscijeli me, u Isusovo ime. Kirije leison, Kriste leison, Kirije leison. Dođe duše snage, dođe duše jakoste, dođe duše mudroste, dođe duše svjetla, dođe duše sveti, maranata, prosvijeti me, obnovi me, prosvijeti me, ražari me. Gospodine, volja Božja je svetost. Nema svetoste ako, Gospodine, ako sam povezan sa grijehom, ako sam odličan grijeha. Gospodine, ponosi mi da ostane svetosti. Srce Isuse očisti me, vraćaj svoj srce narino, ispusti mi dar obraćenja u Isusovo ime. Kirije leison. Kriste leison, Kirije leison. Ne odbaci me od svoje lice. I svog svijetog duha ne uzmi od mene. Vrati me radu, spasenja. Učvrsti me duhom spremnim. Isuse, blagoslovljeno je tvoje lice. Lice koje je popljuvano i šibano. Lice iz kojeg je tekla tvoja svijeta krv. Lice koje je čuškano, tvoje sveto lice, neka skine s mene svu rubobu grijeha, svu prljavštinu grijeha, svaku moju krivicu, sve moje potajne grijehe, sve neispoviđene grijehe, sve zaboravljene grijehe, obasjaj me svojim svetim licem. I molim te, Isus, daj mi svoju ljubav,
daj mi Duha Svetoga, daj mi Duha snage, daj mi Duha milosti, daj mi Duha ljubavi. Duša Sveti, diši u mene. Duša Sveti, djeluj u mene. Duša Sveti, obnavljaj me. Duša Sveti, čisti me. Duša Sveti, posvećuj me. Duša Sveti, vodi me. Duša Sveti, mečaj me. Duša Sveti, hvala ti. Ti si moj branitelj. Ti si moj svjetlo. Ti si moja snaga. Ti si moje raskajano srce. Ti mi daješ raskajano srce. Ti si moje svjetlo. Ti si moje preobraženje. Ti si moj novi život. Oče, Isusovo ime. Snagom milosrđa Isusova. Snagom njegove žrtve. I snagom svoje svete ljubavi. Daj mi novo srce. U Isusovo ime. Kirjela Isana. Kristjela Isana. Kirjela Isana. Žrta Bogu. Duh je raskajan. Srce raskajalo i ponizno. Nećeš prezati. Isuse, ja nisam ponizan. Isuse, hvali mi poniznosti. Tvoja majka je ponizna. Mario, majko, isprosi mi dar poniznosti. Majko, isprosi mi ponizno srce. To ti duše poniznosti. To ti duše ponizno. Otičem se u holosti. Otičem se u vredljivosti. Otičem se narcisoidnosti, bahatosti. U Isusovo ime. Neće duše sveti, duše poniznosti. Kirjela Isana. Kristjela Isana. Kirjela Isana. Ko ima dar jezika, neka moli. Ko ima samo zazove Duha Svetoga. Možeš u sebi, možeš na nas. Maranata, kirove malasa, da će daša sveti. Maranata, tu, kirove malasa, da će daša sveti, da će daša ljubavi, da će daša snage, da će daša obdavljenja, da će daša iscijeljenja, da će daša obraćenja. Maranata, tu, kirove mala, upuru malasa, uru malasa, kirove malasa, da će daša sveti, da će daša milosti. Privedi me Isusu, dovedi me do Isusa. Povedi me putem spasenja, vodi me duša sveti, jača me duša sveti. Oslobodi me duša sveti, ostavi me duša sveti, lekše me duša sveti. Brani me duša sveti, ražari me duša sveti, iscijeli me duša sveti. U Isusovo ime, Maranata, kirene malasa, kirene malasa. Odagna duha tame, duha tuge, duha krivnje, duha srđbe, duha ljutnje, duha pesimizma, duha straha, duha nemira, duha noćnih mora, duha tlačenja, duha bluda, duha priljamštine, duha proštiljivosti. U Isusovo ime, kirjela Isana, Kristjela Isana, kirjela Isana. Molimo zajedno, gledajte u srcu Gospu i molimo zajedno, ali molite iskreno, neka anđeli ovu našu molitvu sada zajedno iznesu pred lice sa nebeskom. Molimo srcem, zdravo Marija, milost i puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod u tebe tvoje Isus, sveta Marija, Majko Božija. Moli za nas, grešnike, sada i na čas smrti naše, posrednice milosti, kraljice mira, majke ljubavi, Gospodin s vama. Po zaslugama Isusa, Isusa, njegova križa, po snazi njegove svete krv, po snazi Duha Svetoga, po zaslugama naše nebeske majke Marije, ne ti sviđa blagost u oči na moju braću i sestre, blagoslovi njihovo srce, njihov život, njihovu prošlost, njihovu sadašnjost. Blagoslovi njihove korake, blagoslovi njihov posao, njihov rad, njihova materijalna dobra, njihovo zvanje, njihovo poslanje, njihove obitelji. Blagoslovi sve koji su ovdje prisutni. Blagoslovi one koji su večeras donijeli vodu i sol, ulje, Gospodine, robu, knjige, sve što su donijeli, neka siđe tvoj sveti blagoslov. Uri snagu svoga svetoga duha, oče u Isusovo ime, da svi koji kod sam budu imali, Gospodin, neka ova voda, primi snagu duha svetoga, da to pa da ova sveta voda koju budu uzimali i se budu škropila, neka potekne živa voda iz srca toga sina Isusa u te osobe i u te obitelji na ta mjesta u Isusovo ime. Kirjela Isana, Hristela Isana, Kirjela Isana. Moli Duha Svetoga, Gospodina, sol. Neka nas ova sol čuva od pokvarljivosti. Ti si rekao iste svijeta, svijeta i sol zemlje. Gospodine, sačuvaj me da ne budem sablazan nikome. Ni u crkvi, ni u društvu, ni u obitelji. Ojačaj nas snagom svoga svetoga duha. Da svi koji ovo sol budu uzimali, Gospodine. Neka budu isiljeni, neka budu učvršćeni u vjeri, ljubavi, nadi. Neka budu svjedoci glasni za tvoje milosti. U Isusovo ime. Kirjela Isana. Kristjela Isana. Kirjela Isana. Blagoslovi ulje koje smo donijeli, Gospodine, i zahvaljujemo ti za ulje Duha Svetoga, koje smo primili u svetom krštenju, osobito u svetoj krizme. Obnovi, Gospodine, svete sakramente u našem srcu i neka ovo ulje primi Duha Svetoga,
da svi koji budu uzimali neka ostave i budu oslobođeni svake duhovne bolesti, fizičke zaraste, psihičke bolesti, emocionalne ranjivosti i svakoga zla. U Isusovo ime, Kirile i san, Hristjana i san, Kirile i san. Vas ovdje prisutne, oni koji ste išli hođom, oni koji ste hodali i živjeli nemoralno u grijehu, nevjeća, oni koji ste gospodina vrijeđali teškim grijesima, oni koji su raskovi i razvoj u međutinskim odnosima, sada oslobođeni svih njih okova, u Isusovo ime, Kirjele i san, Hristjele i san, Kirjele i san. Na vas, na vašu prošlost, sadašnjost i budućnost, na vašu obitelj, ljude koji susretnete, Oča, Otac nebeski, u Isusovo ime, izlio na vas svoj sveti blagoslov, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Aleluja. Trebalo bi napisati na kutiji našega života tri put tjedno. Kao što ljekari napišu tri puta, kažu da oni kontroliraju od sada lijekove, da li uzimate. Sad bi trebalo kontrolirati da li uzmemo lijekove duhovne. Svaki dan da se hranimo Božjom milošću. Bogu hvala. Zahvaljujem Gospi što je ovdje, što je prisutna i što zagovara za vas.